mislim da možemo biti nakon ovih gotovo 15 dana srpnja itekako zadovoljni sa dosadašnjim tijekom turističke godine. Ostvarili smo preko 9 milijuna dolazaka, preko 41 milijun noćenja, što je 12% više u dolascima i 6 u noćenju u odnosu na prošlu godinu. Negdje smo na plus 1-2% u noćenjima u odnosu na 19, koja je bila rekordna. I evo, polako smo zakoračili, kao što ste sami rekli, prema onoj glavnoj špici turističke sezone. Ovaj vikend je bio iznimno intenzivan, još se zbrajaju rezultati oko dolazaka i noćenja. Što se tiče samog srpnja, on je na razini prošlogodišnjih brojki, dakle ostvarili smo preko 2,3 milijuna dolazaka, preko 13 milijuna noćenja. Ja očekujem da ćemo tako nastaviti i do kraja svijeta. Pričate naravno o ukupnoj slici, odnosno slici turizma u cijeloj Hrvatskoj. Imamo li rekordere što se tiče županija ili imamo li one županije koje su ipak pod bazu? Pa imamo uobičajenu sliku, ja bih rekao. Dakle, najposjećenije turističke regije su Kvarner, Istra, Kvarner, Splitsko-dalmatinska županija, Zadarska županija. Imamo rast, u stvari nekakvu dinamiku turističkog prometa koja je zapravo i očekivana u odnosu na prošlu godinu. Ima destinacija koje su imale nešto manju posjećenost, ali kao što sam rekao, sad smo na negdje iza polovice turističke godine, godina traja 12 mjeseci, dobre su najave za posezonu, dobre su najave za ostatak špice turističke sezone i na kraju ćemo zbrajati, vjerujem da ćemo ostvariti odlične rezultate. Ima više faktora koji na to utječu. Prvo, što se tiče same smještajne strukture, kao što ste sami rekli, ima više kreveta. Dakle, mi smo prema službenim podacima utvrdili da postoji oko 59.000 kreveta više u odnosu na prošlu godinu, dakle to nije mala brojka. Druga stvar, imali smo oscilacije u dosadašnjem tijeku turističke godine, prije svega kad uspoređujete svibanj i lipanj, zbog rasporeda blagdana koji onda utječe na dinamiku turističkog prometa sa ključnih tržišta kao što su Njemačka, Austrija, Slovenija, Italija itd. I postoji još uvijek izazovi, ja bih rekao, koji su vezani za avio promet, pa u tom smislu imamo nešto manje gostiju iz skandinavskih zemalja, odnosno oscilacija, drugačija dinamika dolazaka. S druge strane imamo snažan porast britanskog tržišta, što je bitno za južne naše destinacije. U tom smislu zato treba uvijek promatrati jedno duže razdoblje, promatrati zapravo cijelu godinu. I na kraju godine se to uvijek iznivelira, tako da očekujemo zaista i prema najavama sa tržišta i prema najavama naših hoteljera, kampera i zapravo svih dionika u turizmu da će ovo biti odlično.